Mještani Željeznog polja glasno su iskazali svoj stav. Neće dozvoliti da se privremena ambulanta zbog zatvaranja postojeće izmjesti u prostorije osnovne škole u ovom mjestu. Ambulanta i škola ni u jednoj rečenici ne mogu stati zajedno, a kamoli na ovaj način, da se uskraćuju prava naše djece koja ide u školu. Van svake pameti je da bude ambulanta u školu. Ja stanujem odmah. Znači, tu bi meni najgore bilo jer bi tu se zaokretala auta, tu bi dolazili pacijenti. Iz Doma zdravlja Žepče ističu kako znaju da je ambulanta oštećena još od 2014. godine uslijed djelovanja klizišta, ali zbog novih pukotina ove godine su morali reagovati i zatvoriti zgradu. Sa mjesnim odborom su obišli više lokacija, ali jedino prostorije škole odgovaraju zahtjevima struke. Ističu i da će objekat prilagoditi, sve sa ciljem zaštite djeci. Planirano je znači da se školsko dvorište metalnim panelima pregradi kako bi apsolutno i fizički i vizuelno bio odvojen od ostatka škole. Ulaz u tu ambulantu bi bio i sasvim drugog pravca, iz pravca Šahmana. Mi smo obišli znači i sve lokacije na ovom prostoru. Znači da ne bude, eto, mi smo samo za to i tu će biti. Međutim, znači vlasnici tih privatnih objekata su, znači, nisu zainteresirani i mi smo odbijeni. Jedina znači opcija koju imamo je škola. A dok se ova situacija ne riješi i ne pronađe mjesto za privremenu ambulantu, mještani Željeznog polja, njih više od 3.500, će po svoju zdravstvenu uslugu morati ići u ambulantu u Begovom Hanu, koja je od ovog mjesta udaljena 15 km. Za BHT1, Elma Šut, Željezno polje.